poštovani gledatelji, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. U ovotjednom izdanju emisije pričat ćemo o dvije zanimljive teme. Prva tema se tiče kraja natječaja za nabavu novih borbenih zrakoplova za hrvatsko zrakoplovstvo. O toj temi razgovarali smo sa našim uglednim vojnim stručnjakom Janom Ivanjekom. Gospodin Ivanjek se uz temu nabave novih borbenih aviona također osvrnuo i na opće stanje u Hrvatskoj i regiji. Pa poslušajmo što je o tim temama imao reći gospodin Ivanjek. Dakle, dobili smo 4 ponude za višenamjenske borbene avione, dobili smo od SAD-a za nove F-16 Block 70, dobili smo od Švedske za navodno nove Gripene CD i 2 ponude za rabljene avione, jedna je od Francuske za borbene avione Rafale, a druga je od Izraela za F-16 Barak, odnosno F-16 Block 30. To su dakle ponude između kojih će povjerenstvo birati, daće svoje preporuke i ti avioni će, jedan koji će biti izabran, će predstavljati budućnost Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Svi ti avioni su zadovoljavajući. Prvenstveno tu mislim na borbene avione koji imaju sposobnosti da zadovolje naše potrebe, to je recimo Gripen, dok ovi ostali avioni pružaju i daleko veće sposobnosti. F-16 Block 70 je tehnološki izuzetno napredan avion, neusporedivo moćniji od Gripena. Ista stvar je i sa Rafalom, koji je čak i moćniji od Bloka 70, jer je jednostavno riječ o dvomotornom borbenom avionu, dakle on ima više snage, više potencijalne energije, veću nosivost može i tako dalje. Dok je zapravo najveća nepoznanica upravo ta izraelska ponuda za F-16 Barak, jer očito je da su Sjedinjene Države u ovaj segment rabljenih borbenih aviona ovaj put ušli sa Izraelom, dakle ovaj put nema grčke ponude za rabljene avione. I pitanje je u kojoj konfiguraciji točno će biti ti izraelski avioni. Da li će to biti nešto približno onome što je prošli put pobijedilo na natječaju, što je bio vrlo, vrlo sposoban, izuzetno sposoban avion, ili će biti nekakva mješavina izraelske i američke tehnologije, ili će možda biti u potpunosti američka tehnologija. Dakle, to je ono što nam je zapravo najveća nepoznanica. 12.12. je rok kad će povjerenstvo donijeti svoju preporuku, a nakon toga će to opet ići u dalju proceduru. Dakle, neće biti odabir aviona 12.12. Tu se neće potpisivati ugovor ili tako nešto, nego onda ta preporuka ide dalje na Odbor za obranu i na Vladu, gdje će se onda donijeti zapravo ta konačna odluka na temelju preporuke. Što se tiče potreba Hrvatske, Hrvatska je dakle u taktičko-tehničkoj studiji za višenamjenski borbeni avion je struka definirala da je 12 aviona onaj minimum potreban za održavanje sposobnosti borbenog zrakoplovstva, dakle zaštita zračnog prostora, ali i puni spektar borbenih sposobnosti koje višenamjenski borbeni avioni nude, znači djelovanje zrak-zrak na velikim udaljenostima, na malim udaljenostima, zrak-zemlja, u svim vremenskim uvjetima, danju i noću, izviđanje, potpora snagama na zemlji i tako dalje. Dakle, Hrvatska ne traži samo nekakvo protokolarno zrakoplovstvo, nego pune borbene sposobnosti. 12 aviona je minimum definiran našim potrebama, međutim ono što bi nama realno trebalo u budućnosti bi bilo barem 18 borbenih aviona, jer na taj način bi se stvorili uvjeti da se uspostave dva dežurna borbena dvojica za zaštitu zračnog prostora, jedan koji je i onako u Zagrebu, tu dežuraju trenutno MIG-ovi, ali drugi bi se sa 18 aviona mogao bazirati na Zemuniku, što je vrlo važno jer bi se onda osiguralo pravovremeno reagiranje na bilo koju ugrozu i čak i na krajnjem jugu Hrvatske, što je iz Zagreba vrlo, vrlo teško napraviti, zapravo i nemoguće, jer jednostavno prostor je prevelik da bilo koji borbeni avion može odreagirati u roku od 10 ili 15 minuta. Što se tiče predsjednikove izjave o preferiranju F-16 Block 70, pa to je više političko pitanje i nekakva ta razdioba vlasti, međutim, s jedne strane Ured predsjednika ne sudjeluje u postupku, ali s druge strane predsjednik Republike naravno ima značajan utjecaj javni i kad se on za nešto opredijeli, tu se ne možemo praviti kao da je to rekao bilo ko na cesti, tako da možda to i nije bilo pretjerano korektno, ali ne vjerujem da bi trebalo negativno utjecati na sam postupak. Iskustva drugih država koje su u relativno sličnom položaju kao Hrvatska, koje su krenule u nabavu borbenih aviona nedavno, znači spomenuta Bugarska, Slovačka,
su važna. Važna su iskustva zemalja koje su tu napravile prije nekoliko godina, prije 10-15 godina, kao što su primjerice Mađarska i Češka. I u postupku koji je ovoliko složen koliko je nabava višenamjenskih borbenih aviona, to je strahovito složen postupak s kojim Hrvatska ranije nikad nije imala pravog iskustva. Dakle, mi smo tek u postupku 2017. gdje je odabran F-16 Barak, to je prvi put da smo doveli takav postupak do te točke, dakle do odabira aviona, samo nažalost do samog potpisa ugovora nije došlo. I tu je onda jako važno da možete proučiti procedure koje su prošle druge zemlje koje su imale tu inicijalnu nabavu zapadnih borbenih aviona, prijala sa istočne tehnike na zapadnu, i ta iskustva naravno uvelike pomažu i olakšavaju postupak u odnosu na ono da samo idete sami od početka. Ratna mornarica je visokotehnička grana kao i ratno zrakoplovstvo i svakako se u nju mora intenzivno ulagati. Hrvatskoj je potrebna snažna ratna mornarica, Hrvatska ima velike teritorijalne vode, da ne govorimo o ekonomskom pojasu, i njeno jačanje bi itekako bilo važno ne samo za osiguravanje pomorskih resursa, nego i za osiguravanje našeg priobalja. Ono što bi Hrvatskoj bilo itekako važno da se nastavi gradnja obalnih ophodnih brodova, dakle dvije kobilice su nedavno položene i Brodosplit je već pripremio i projekt za višenamjensku modularnu korvetu. Ono što je specifičnost ratne mornarice je da Hrvatska ima znanje i tehnologije da kapitalne sustave za nju, dakle ratne brodove, može proizvoditi sama. Hrvatska nema kapaciteta ni tehnologije da proizvodi svoja borbena vozila, tenkove, helikoptere, avione i slično, ali može graditi svoje brodove. I tu se mora maksimalno potencirati korištenje vlastitih resursa, vlastite industrije, da bi se jačala ratna mornarica, da bi se zapošljavali hrvatski ljudi i da bi se dizala i sama tehnološka razina zemlje. Tu je nužno, dakle, nastaviti sa gradnjom obalnih ophodnih brodova i posebno sa modularnim korvetama koje bi morale imati sposobnost i raketnog udara po površinskim ciljevima na udaljenostima od više stotina kilometara i kopnenog udara po ciljevima, dakle, u ulozi platformi za krstareće rakete za kopnene ciljeve i naravno protuzračna obrana sa nekom zonom djelovanja koja bi osigurala zaštitu hrvatskih brodova i priobalnih gradova, snaga u priobalju i slično. Dakle, definitivno jačanje Hrvatske ratne mornarice je nužda i ono što bi bilo posebno važno, graditi protupodmorničke i podmorničke sposobnosti, jer u tom segmentu Hrvatska trenutno nema nikakvih sposobnosti, a one se mogu početi izgrađivati primjerice i sa nabavom protupodmorničkih helikoptera. Hrvatska nabavlja helikoptere Black Hawk i tu bi bilo relativno jednostavno uz tu nabavu u jednom trenutku uključiti i protupodmorničke verzije tih helikoptera koji su MH-60 Seahawk. Otok Vis rekorder je po mnogim stvarima. Od turizma do ugodnog življenja pa sve do nataliteta koji se već vratio, a još uvijek se i vraća na otok. No od ovoga tjedna Vis će biti rekorder u još jednoj stvari u Hrvatskoj, a i u ostatku jugoistočne Europe. To je nova solarna elektrana koja se otvorila na otoku Visu. Otvaranjem te elektrane, otok Vis u budućnosti neće biti više ovisan o ostalim izvorima energije, te će solarna elektrana biti samodostatna. O ovoj temi i povodom ovoga otišli smo razgovarati na otok Vis sa jednim od glavnih aktera u ovom cijelom projektu, a to je splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Gospodin Boban rekao nam je nešto o otvaranju nove solarne elektrane, ali i ostatku događaja koji će se u rujnu odviti u Splitsko-dalmatinskoj županiji, te o onom glavnom događaju, a to je 30. rujna, koji je dan Splitsko-dalmatinske županije. Ovdje s otoka Visa, iz grada Visa, mislim da je pravi trenutak upravo priupitati Splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana o onome što nam slijedi u narednom periodu. Svi znamo kako je ovo mjesec kada je između ostalog prigoda proslaviti dan naše županije, a isto tako u toj prigodi je i trenutak kada se mnogi poslovi završavaju, mnogi projekti završavaju, mnogi promišljaju.
Stoga je idealna prilika zapravo, evo prije svega, iskoristiti vas ovdje da nam kažete nekoliko riječi o tome što nas čeka u narednom periodu u Žežin dana županije i koji su to projekti koji nam slijedi kao ugodno iznenađenje. Da, deveti mjesec je mjesec naše Splitsko-dalmatinske županije, bolje rečeno Sveti Jeronim. Posjetit ću ove godine 1600 godina, dakle okrugla obljetnica smrti Svetog Jeronima, zaštitnika naše županije, pa iz tog naslova imat ćemo i nekakvih protokolarnih više obveza nego prethodnih godina. Poznato vam je da evo, Solin je nekako deveti mjesec također u epicentru naše županije po nizu aktivnosti, tako će i 16. već biti ređenje novog nadbiskupa Jozića. Sjetite se, čovjek je već dva puta pokušao biti ređen, pa nije uspjelo. Prvi put, nažalost, u tunelu Sveti Ilija. Drugi put je u Rimu, trebalo biti koncem svibnja mjeseca, ali eto, ja sam mu rekao, mala gospa, i Solin je taj, i Sveti Jeronim, mjesec njegov, će sigurno doneti da će što oče nadbiskupa uspjeti u Solinu. No, na sam dan Svetog Jeronima 30. će biti također u Solinu skup svih biskupa i kardinal će doći iz Vatikana, održat će se nekakav simpozij o djelovanju Svetog Jeronima u njegovo vrijeme i ono njegovo djelovanje koliko ima na neki način odraza danas u današnjoj svjetskoj kulturi, književnosti i znanosti. S druge strane, mi ćemo organizirati svečanu sjednicu, ali vodeći računa o ovim epidemiološkim mjerama, pa će ove godine biti negdje na otvorenom. Imamo više mogućnosti, lokacija, da li je to ljetno kino Bačice Sustipan ili tvrđava Gripe, još ćemo vidjeti skupa sa predsjednikom Županijske skupštine, pri tome ćemo dati i nagrade županijske zaslužnim ljudima. A ja prije toga, dolazimo sad na ovaj operativni dio, imamo redovni sastanak sa ministrom Olegom Butkovićem vezano za prometnu infrastrukturu naše Splitsko-dalmatinske županije. Sad već polako ulazimo u fazu početka realizacije određenih projekata. Pripremne faze su trajale 2-3 godine. Prvo što će krenuti, to je zasigurno nadvožnjak nad Širinom i to bi trebalo već do konca ove godine krenuti, i rasplet čvorišta u Stobreču također bi do konca godine trebalo krenuti. Ono što će samim početkom i sljedeće godine i fizički na terenu krenuti, to će biti Mravince TTS, rasplet na brzoj cesti Solin-Klis i prometnica do prva faza prometnice Mravince TTS. Nad Omišem tunel Komorjak je gotovo pri samom kraju probivanja, a paralelno s tim se radi i most nad Cetinom. I evo, ti projekti se na neki način okreću, idu. Pripremna faza je daleko odgurala i početak samih radova očekujemo u ovom vremenu o kojem smo govorili. I sami kraj sam ostavio tunel Kozjak i poveznica čvor Vučevica D8 u Kaštelima sa prvom fazom, dakle čvor Vučevica, sjeverni portal tunela i sami tunel, i samu gradnju, odnosno raspisivanje javnog natječaja očekujemo negdje u kasno jesen, a samu gradnju, ukoliko bude sve u redu sa javnom nabavom, očekujemo u prvom kvartalu 2021. godine. Gospodine Boban, kada sumiramo situaciju, koliko ste zadovoljni sa onom idejom vodiljom koju zapravo, s kojom idete u ovom finišu pred predstojeće lokalne izbore koji su za nekih malo više od pola godine, a to je zapravo ideja vodilja vašeg cijelog mandata, ravnomjeran razvitak županije u svim njenim dijelovima? Upravo sada kad razgovaramo iz Visa, mislim da je to i logično pitanje. Da, apsolutno logično, i kad ste me ovdje već na Visu pitate, onda ću reći da je Vis sjajan primjer tome. Možda malo ljudi zna u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji, ili možda je malo će ih vjerovati, ali Vis ima pozitivnu demografsku sliku. Jer je niz mjera gradonačelnik Visa donio u kontekstu demografske obnove. I moram reći, donoseći nekakve županijske mjere, da sam sa kolegom Radicom se konzultirao i pričao, jer kad na Visu određene mjere donose se efekat, a zašto ne bi u cijeloj županiji našoj, poglavito u, ja to kažem, našoj Provansi, Sinjskoj i Imotskoj krajini, gdje je uistinu ugodno živjeti. Da, demografska obnova naše županije je jako bitna, jer uzalud na ovih projekta o čemu pričamo, ako za 5, 10, 15 ili 20 godina neće imati tu tko živjeti, neće imati tko obitavati, neće imati tko u konačnici uživati u takvim lijepim prostorima. Zato nam je bitna demografska obnova i ovaj projekt To je tvoj dom, koji ide svojim dalje, svojim tijekom.
Dosta smo potpisali 90-ak ugovora, već pred kraj ove godine ćemo potpisati još nekih 20-ak i onda idemo i za nove godine novi ciklus. Dakle, ja sam sretan kada vidim mladu obitelj iz Solina, Kaštela ili Splita da kaže vratili smo se u Dicmo, Podbablje, Proložac, Vis u konačnici. To je ono što je primarno. No, potrebno je tim obiteljima osigurati barem egzistencijalnu komunalnu infrastrukturu, a to je javna rasvjeta, to je vodoopskrba, to je i cestovni promet. Zato jesmo ovih dana otvarali promet, početak radova u Vrgorcu, kroz koji dan ćemo također otvarati u Imotskom, u Cetinskom krajini neke pristupne ceste manjim naseljima, gdje su ljudi upravo dobili projekte Tu je tvoj dom. Moramo biti svjesni da u Sinjskom, Imotskom, Vrgoračkom polju se proizvodi ekološki zdrava hrana i može se proizvoditi još puno, puno više ekološki zdrave hrane i konzumirati je svega 10 ili 15 km udaljeno. To našim turistima davati ekološku hranu, ja mislim da to nigdje u Europi ne možete naći. Moramo ovdje, kad smo danas na Visu, vezano za solarne elektranu koju smo imali prigode otvoriti, reći da radimo još na nekim projektima u Cetinskoj krajini, prvi put reverzibilne centrale korita koja će biti, imati više šestruku koristi jer će služiti za napajanje Sinjskog polja, a i davat će na zelenu energiju, odnosno vodnu energiju. Upravo danas smo iskoristili ovu priliku otvaranja ove solarne i sa predsjednikom uprave HEP-a razgovarali da bi u svoj plan za 2021. ugradili taj projekt barem do lokacijske dozvole kroz 2021. godinu. Nadam se da će upravo tako to i biti. Isto tako moram spomenuti kada je HEP ovdje u pitanju da idemo dalje sa dvostruko, ovo je najveća u Hrvatskoj solarna elektrana, ali mi idemo sa dvostruko većoj u Vrlici. Znači, od više postoje veća? Dvostruko. Pa ja se nadam da, kako je HEP posljednje vrijeme krenuo, da ćemo kroz 10 godina, da će ovo biti jedna od manjih solarnih elektrana na području Republike Hrvatske. A dvostruka je korist što otok Vis postaje samoodrživ u energetskom smislu, što je izuzetno važno za življenje na ovom otoku. Ja vam se zahvaljujem na ovom kratkom razgovoru i naravno u očekivanju smo svi ovih rezultata i ovih projekata koje ste nabrali. Hvala i vama i hvala vama, moram biti iskren i vašoj kući na praćenju i aktivnosti svi koje Splitsko-dalmatinska županija radi. Ma hvala vam i na onim prijekorima koje imaju jer su utemeljeni. Jer kad ja analiziram, pregledam emisije i pogledam, vidim, ok, ljudi su dobro rekli, moramo to popraviti. I na tome vam još više hvala jer ste nam poticaj za daljnji razvoj naše županije. Hvala još jednom. Hvala. Toliko za ovo izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Poštovani gledatelji, gledajte nas i sljedećeg puta, a za one koji nas nisu uspjeli vidjeti uživo, možete nas pogledati na našoj YouTube stranici TV Jadran. Lijep pozdrav i do gledanja.